Kao znanstvenik, je li se zapravo može biti isključivo zatvoren u svojoj laboratoriji ili morate imati stav o bitnim društvenim pitanjima? Pa i to je sve individualno. Mislim da neki znanstvenici su, možemo tako reći, autistični za društvo. Oni Vi su niste, zatvoreni. Ja? Tako, ja sam više ekstrovertan tip, ali par mojih kolega koji su vrhunski znanstvenici, izrazito odgovorni i pošteni ljudi, ali oni su potpuno fokusirani u laboratoriji, rade svoje stvari i jednostavno nemaju ni potrebu, čak je to njima smetnja, kada se priča o nečemu gdje oni ne mogu stvarno rukama nešto napraviti. S druge strane, ja sam osoba koja voli ljude, ja volim s ljudima raditi, volim ljudima davati puno, a u isto vrijeme sam odgojen kao osoba koja je izrazito odgovorna za one stvari koje ja sam direktno uključen. I na jedan ili drugi način preko Švedske i Njemačke također sam odgojen da se financijska transparentnost mora poštivati do kraja. Tako da mnogi problemi koje sam imao u Hrvatskoj, ovo sa HAZU-om nije bilo ništa, ali mnogi problemi od bivšeg ministra pa sad do problema sa Medilsom su bili kad sam upozoravao dugi niz mjeseci na nepravilnosti, onda kad sam napisao službena pisma odgovornima u zemlji, kad niko nije reagirao, i onda vam nitko ništa ne radi i onda vas ljudi prozivaju u medijima. I kad se pročita u medijima da sam ja nešto napravio, to je već 8 mjeseci nakon što sam ja upozorio sve odgovorne da se neke stvari krivo događaju. A pošto sam u Hrvatskoj potpuno neovisan, ne primam novce, imam relativno dobra primanja i sretnu obitelj, tako da mi ovdje se ne može i materijalnim sredstvima kupiti i onda mogu iskreno reći kad primetim da je nešto nekorektno. Pa kako ocjenjujete trenutnu situaciju u Hrvatskoj? Možemo li govoriti o gospodarskoj i političkoj krizi? Ja bih je prije nazvala jedna apsolutna kriza društva. Mislim da hrvatski građani trebaju shvatiti da je hrvatsko društvo jedno vrlo ozbiljno i vrlo dubokoj krizi. I tu se, dobro ste rekli, sve sfere društva su pogođene. Od moralne komponente, edukacijske komponente, gospodarstva, odgovornosti političara, oni koji vode izvršnu vlast u gradovima i u državi. Tako da ima, postoji jedan pesimizam među ljudima. Oni se jednostavno više ne žele javiti da protestiraju protiv nečega. I zato mi je uistinu osvježavajuće vidjeti da se, na primjer, danas znanstvenici bune ako misle da nešto nije u redu. Da se građani u Zagrebu bune kad vide da su njihova prava pogažena. I to vam pokazuje da je taj jedan bunt nakon dugog niza godina šutnje, samo nametnute šutnje građana, sad odjednom eruptirao kod određenog postotka građana. I mislim da je to dobro. Mislim da se treba, svi građani trebaju biti puno aktivniji u obrani svojih prava koje imaju. Pa evo, situacija je takva da mi kao imamo sve postavljeno u nekakvim floskulama, parlamentarnu demokraciju koju ne živimo, slobodu medija koju ne imamo, slobodno tržište koje nas zapravo svakodnevno uništava, pravnu državu koja jednostavno ne funkcionira. Što učiniti? Gdje je ta razina političke odgovornosti političkih elita? Sama politička elita, ne bih mogao to nazvati elitom, ali ljudi koji su izabrani na jedan ili drugi način su izabrani na mjesta na koja su postavljeni, vrlo često oni nemaju iskustva s politikom. Znači, to su ljudi koji su postavljeni na mjesta bez kvalitete i zato nam su odluke donešene tako da jednostavno svako gleda da će u sljedeće 3-4 godine što više svojih vlastitih situacija riješiti, a što manje gledati na dugoročnost, ozbiljnost odluka koje donose. Tako da vam se često dogodi to da ljudi koji postanu ministri ili postanu direktori negdje, oni jednostavno ne mogu prihvatiti savjet stručnjaka, savjet pametnog čovjeka koji može u tom trenutku dati pravo rješenje. Jer oni uvijek znaju sve bolje i uvijek imaju vlastiti interes ispred interesa onoga što je stručnjak ili kvaliteta profesionalna bi trebala nametnuti kao rješenje. I u tom jednom dijafazonu neškolovanih ljudi da se bave vodstvom lokalne do državne nivoa, pa do sebičnosti i do neodgovornosti na kraju svega, vam je taj jedan dijafazon krize u kojoj momentalno živimo. A recite mi, možete li napraviti nekakvu usporedbu, recimo, evo sa Njemačkom u kojem danas živite? Općenito ljudi kažu, pa politika je inače loša, uvijek je korumpirana, uvijek je loša i tako dalje. Je li to ipak jedna specifičnost ili ipak postoje drugi postulati demokracije s kojima se vi susrećete u Njemačkoj? Pa, apsolutno, mislim da to nije istina. Mislim da je jedna demokracija još uvijek najbolje funkcionirajuće društvo koje smo momentalno izmislili, samo treba imati odgovornost. Kad bi u Hrvatsku došli ljudi koji su odgovorni izvana i počeli voditi ovu zemlju sa našim prirodnim resursima, sa bogatstvom ljudi, talentima koje imamo, genetski pul koji ima Hrvatska,
sa ovim bogatstvima koje imamo samo na dalmatinskom dijelu, da ne spominjemo i Slavoniju, mislim da bi Hrvatska bila jedna bogata zemlja kao što je Švicarska. Jer vi kad gledate u Švicarsku, u kojoj žive tri govorna područja od talijanskog, francuskog do njemačkog, u jednoj relativno lijepoj harmoniji, a užasno su bogati, govorimo da se može i sa manjim brojem ljudi postići. A u Njemačkoj i u Švedskoj sam stvarno vidio da političari koji se ponašaju nepravilno ili krše kodeks političara, da oni gube poziciju bez apsolutne rasprave. Sa jednim krivim plaćanjem benzina, sa karticom za auto, ministrica u Švedskoj izgubila posao, da uopće nije razgovora bilo. A kod nas se dogodi da vi danas imate afere koje su teške milijardama i mi još uvijek raspravljamo da li će netko biti za to odgovoran i kad dođe kroz cijeli pravni sustav, za tri godine više se ni ne zna tko je bio kriv na početku. Naravno. Pa evo, možemo li komentirati kada pričamo o tim stvarima? Danas, jučer se pojavilo u medijima da osiguranje bivšeg premijera Sanadera do kraja godine košta oko 900.000 eura. Dakle, novinari su izračunali, moji kolege su izračunali da to je jednako kao 40 stipendija za nadarene đake ili recimo zapošljavanje desetak mladih znanstvenika. Ja ću odmah glasovati za ovo zadnje ili za predzadnje, tako da mislim da taj novac se treba uložiti. Ne samo taj novac, nego i brojni drugi benefiti koje političari imaju neopravdani su, trebali bi se uložiti upravo u ovo što ste rekli. U mlade, talentirane, buduće, perspektivne kadrove u Hrvatskoj, jer samo preko takvih ljudi će Hrvatska moći izići iz krize. Onog trenutka kada naša izvršna vlast shvati pod pritiskom građana i javnosti da se na takav način nešto će tolerirati, Hrvatska će odjednom postati jedna perspektivna, bogata i bogatija zemlja. A recite mi, možete li komentirati odluku suda, ovaj sudski progon Predraga Matvejevića, koji su, je li uopće zbog jednog, recimo, verbalnog delikta bilo, za koji ja isto tako mogu reći da bi danas potpisala sve to što je on rekao, mislim da je na mjestu, ali nema veze, to je jedna odluka suda, znači zbog izražavanja mišljenja da se da tako jedna drastična kazna, pa makar i uvjetna. Iskreno nisam pratio, tako da ne mogu komentirati to, ali mislim da je u svim tim situacijama, ne mogu reći o čem je bio pravo pitanje, tako da ne bi želio izvješavati se ni na jednu ni na drugu stranu, ili ne znam detalje. Dobro. Evo, samo recite mi, molim vas, koje su to teme na koje se znanost mora usmjeravati u budućnosti? Pa, ne može se to definirati na način... Znači, nećemo ostati samo na području medicine, nego idemo dalje, da. Mislim da je tehnološki razvoj doprinio tome da su znanstvena pitanja takva da na jedan ili drugi način vi danas morate uključivati multidisciplinarnost. Na tome, danas na edukacijskom nivou, od škole, bio sam na ovom Uniklinik ovdje na Poljudu, što je bilo jako lijepo, da djeca su došla iz vrtića. Molim vas, možete to malo Da, pitali su različita pitanja. Znači, taj Kinder Klinik je jedan program koji je pokrenut u Njemačkoj, gdje djeca od vrtićke dobi do primarne, odnosno osnovne škole, imaju susret sa znanstvenicima, postavljaju se pitanja, razgovara se o različitim temama i na tom nivou vi vidite znači, kada... Znači, znanost im postaje bliska, je li tako? Oni postavljaju pitanja ono što njih zanima i tu se odmah vidi dijafazon od fizike preko kemije, biologije i medicine. Ta djeca postavljaju ta pitanja. I sad, ja kao znanstvenik, ukoliko jednostavno ne mogu povezati taj spektrum, ja jednostavno ne mogu odgovoriti na ta pitanja. I ono što sam želio reći, na tom nivou djecu se treba podučavati da moraju razmišljati na jedan širi način. U osnovnoj školi, na fakultetima, to mora biti apsolutno prisutno danas, da bi se izazovi koji će biti ispred nas, a to je prije svega ogromni protok informacija i podataka. I danas kad pogledate moj liječnički karton, to više nije ono što smo mi imali papir, pa se otvori, unutra imate 12 dijagnoza, u jednoj maloj onoj kovertici, nego je to jedan kompjuterski program gdje imate milijone informacija koje vi jednostavno ne možete više apsorbirati ako nemate kompjuterske programe koji će vam reći što se stvarno događa. Tako da, samo na tom nivou se vidi kud znanost ide. Ide u jednu povezanost originalnih pitanja, stručnog, na neki način, fokusiranja na strateške odluke države. Ne može svaka država raditi sve u znanosti. Ali zajedničko je da novi znanstvenici koji se stvaraju moraju biti dobro educirani i multidisciplinarno fokusirani. A recite mi, hoće li pitanja pravednije recimo raspodjele u svijetu doći na dnevni red? Pa, te teme su stalno prisutne. Mislim da je dolazak predsjednika Obame u Sjedinjene Američke Države bio jedan veliki iskorak, samo da se pokaže da je jedna tema kao što su zdravstveno neosigurani
30 ili 40 tako miliona strašno, Amerikanaca. Da. To je jedna tema koja se protezala 20, 30, 40 godina. Danas je došla na temu, iako tjesno, ali zakon je prošao i u Senatu i u Kongresu i to je danas jedan ogromna pobjeda pravednosti, jedne društvene odgovornosti prema ljudima koji su stvarali Ameriku, koji su radili tamo tolike godine, a nikada nisu imali pravo da budu zdravstveno osigurani u najbogatijoj zemlji na svijetu. Zar to nije jedan odličan primjer? Tako da na mnogim primjerima i razgovarali smo o farmaceutskoj industriji, možemo razgovarati o AIDS-u, o Africi, o problemima koje Afrika ima. To je naša odgovornost također da se i o tom razgovara i kada govaramo o našoj krizi u Hrvatskoj, onda se moramo sjetiti da je kriza u Africi daleko veća. I to ne kriza nedostatka novaca, nego umiranje ljudi od dobi od 15 do 30 godina, što je nama nepojmljivo danas. Nepojmljivo, da. I molim vas jednu poruku evo za kraj. Imali nešto što biste s ovog mjesta znači poručili? Želio bih samo poručiti mladima, pogotovo ovdje u Splitu, da Split svojim na neki način ulaganjem u znanost i u sveučilište otvara njima šanse, da oni trebaju pronaći na neki način interes i svoje talente i izraziti ih ako mogu ovdje u Splitu. Ako recite ne mogu, mi, kada smo tu u Splitu, može li se učilište koje smo, zajedno smo se složili, jednostavno da ekspandira, da razvija znači brojne programe i potiče izvrsnost, recimo tako, može li jednostavno preživjeti kao tako zatvoreno u sustavu koje je potpuno u političkom kaosu? Pa ne može normalno sveučilište samo, ali postoji vam jedna rezistentnost sustava. Jer to je jedno dinamičko tijelo. Sveučilište nije zgrada, nego su to svi ljudi koji rade. Prema tome, u današnjoj krizi kolege koji su kvalitetni će otići na godinu dana, pola godine u inozemstvo, naučiti nešto novo, vratiti se, dobiti grantove izvana. Tako da u tom hoće li ući u život ovog grada? U normalnom, gledajte, mnogi ljudi, kolega Terzić, mnogi kolege na medicinskom fakultetu sa PMF-a, kolege na kraju krajeva i prisustvo Medilsa u Splitu, sve su to bili primjeri, Bojan Žagrović je najbolji primjer, mladih ljudi koji su došli ovdje, koji su sudjelovali u svim tim barovima, bile su znanstvene rasprave u gradu Splitu, to su sve mali primjeri, ali za krug ljudi koji postoje u Splitu, koji postoje građanski duh, za njih je to bio jedno bogatstvo s kojim oni žive i ja sam siguran da će oni prepoznati da su znanstvenici sastavni dio ovog grada i moram spomenuti na kraju taj Nobel ST program koji je grad, ali i građani grada Splita podržali dolaskom. Mi smo već dobili 3 Nobelovca koji su došli u Split, održali jako lijepo predavanja, a što je bilo najljepše, dvorane su bile prepune, ljudi su postavljali pitanja više od sat vremena. Tako da Split pokazuje svoju unutrašnjost, unutrašnju kvalitetu, interes za znanjem i prepoznavaju onog što je kvaliteta. Njima nije problem doći i ostati 2 sata na ekonomskom fakultetu kad je dobro predavanje. Profesore, hvala. Hvala i vama. Na ovom razgovoru jedan poklon našeg sponzora Hedera Propolis. Hvala lijepo. Evo. Drage gledateljice, dragi gledatelji, na kraju smo još jedne cenzure. Večeras smo o ulozi znanosti i položaju znanstvenika u društvu razgovarali sa profesorom doktorom Ivanom Đikićem. Toliko za večeras, budite s nama i sljedećeg petka, a do tada lijep pozdrav i do gledanja.